konferenciju projekta Pomažemo zajedno. Danas smo tu ispred općine Vela Luka, Jasna Maričić i Nikolina Surjan, a za početak će se naša načelnica Katarina Gubić svima obratiti s par uvodnih riječi. Evo, želim vam još jedan put svima dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam u ime domaćina općine Vela Luka svoje osobno ime. Na samom početku iskoristit ću priliku pozdraviti svoje drage kolegice i kolege, gradonačelnicu Korčule Niku Silić Marujević, načelnicu Lombarde Mariju Klesuru, načelnika općine Smokvica Kuzmu Tomašića, načelnika općine Blato Antuša Parovića, koji su nam partneri na ovom projektu i naravno predstavnike naših ostalih partnera, to su ravnateljica Centra za socijalnu skrb. Koja je tu sa nama ispred Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, s obzirom da ravnateljica Katarina Krivlje iz Dubrovnika nije mogla biti danas tu sa nama. Kako smo se odlučili ići u ovaj projekt? Prije svega već smo prošli fazu broj tada, koja je nama bila jedno prva u nešto širem sastavu, tako da smo imali određeno iskustvo na ovom projektu koje je bilo zbilja pozitivno sa zapravo svih strana koji su sudjelovali u ovom projektu, počevši žena koji su radile korisnika, kojima su bile pružane usluge, do na kraju nas nositelja i partnera na projektu. Ove godine, odnosno ovaj put u toj trećoj fazi su uvjeti bili nešto drugačiji. Hajmo reći da su onaj prošli put bili povoljniji i projekt je puno više trajala nego što je to sada, više od 3 godine. Sada se to svelo na 6 mjeseci rad žena, odnosno 8 mjeseci sveukupno trajanje projekta. Međutim, nismo puno se dvoumili oko toga treba li se javiti na natječaj ili ne, s obzirom da je zbilja postojala velika potreba, to za vrlo mogu potvrditi, 100% od strane korisnika koji su se kroz taj period od 2 godine ipak navikli na ove usluge i definitivno se pokazala potreba da ljudima takve usluge trebaju, a tu su bile i žene koje su također u onom prošlom natječaju stekle i status, odnosno licencu geronto domaćica, tako da je nekako sa svih strana postojala zajednička želja da idemo u ovaj projekt, a ujedno se meni projekt i sviđa i potvrđuje jednu dobru suradnju između jedinica lokalne samouprave na otoku Korčule. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim Katarini Sliko koja je tu danas sa nama ispred Laga 5 koji su nam zapravo pomogli u cijeloj ovoj prijavi za ovaj javni poziv. S obzirom da su oni bili nositelji u onom prethodnom pozivu, onda su imali zbilja veliko iskustvo i sama ta činjenica da smo jako visoko bodovali, ne sjećam se sad točno koliko, ja mislim da smo bili zbilja blizu onog maksimuma, govori o tome da je projekt bio pripremljen dosta dobro. Ono što me veseli su pozitivni dojmovi korisnika vezano za rad žena, s obzirom na informacije koje dolaze do nas i drago mi je da smo imali priliku na ovaj način i sudjelovanjem u ovom projektu pomoć ženama koje teže nalaze sve mjesto na tržištu rada, a isto tako svim onim korisnicima, sve skupa ih je 108, čini mi se, kojima je zbilja ovakva skrb potrebna. Eto, želim vam svima, odnosno želim nam svima puno sreće u daljnoj provedbi ovog projekta i uspješan završetak, naravno na obostranu korist svih sudionika u ovom procesu. Načelnice, a sad ćemo malo svi doznati više detalja o našem projektu. Isto tako, za početak, čisto da znate o čemu se danas radi, bit ćemo kratki, tako da znate. Dakle, načelnica nam je već odradila svoj dio, sad ćemo malo govoriti generalno o projektu. Zatim će nam svi partneri potpisati tu sporazum o suradnji, jer imamo i to. I nakon toga na domjenak u Korkiru, Marini Korkira, nekih 100-200 metara dalje. Znači to već oko podne ćemo biti gotovo.
Dakle, generalno o projektu. Projekt je prijavljen, odnosno financiran iz Europskog socijalnog fonda i iz programa Učinkoviti ljudski potencijali. Sve to u sklopu cilja 9.1, dakle borba protiv siromaštva i socijalne isključenosti kroz promociju integracije na tržište rada i socijalne integracije ranjivih skupina te borba protiv svih oblika diskriminacije. Ovaj natječaj, kao što je načelnica već spomenula, ovo je Zaželi, program zapošljavanja žena, treća faza. A nositelj projekta je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Ukupna vrijednost projekta nije nam toliko važna jer to nisu naše financije, o našim financijama ćemo malo kasnije. Dakle, područje provedbe projekta je cijeli otok Korčula, a naziv projekta je Pomažemo zajedno. Nositelj projekta, odnosno prijavitelj, smo mi, općina Vela Luka, na projektu smo imali obavezne partnere, a to su bili Hrvatski zavod za zapošljavanje i Hrvatski zavod za socijalni rad. Isto tako, ovi ostali partneri naši, dakle cijeli prvi red i potpisnici na sporazumu, to su sve jedinice lokalne samouprave za koje već je načelnica rekla, su se rado uključili u projekt. Isto tako, trajanje projekta, dakle sveukupna dokumentacija i sve što mi pravdamo i tako, traje 8 mjeseci, a radnice, odnosno žene zaposlenice na projektu, su zaposlene 6 mjeseci. Bespovratna sredstva koja smo mi dobili, dakle kao općina, za cijeli otok je 889.920 kuna, odnosno 118.112 eura i 68 centi. I ovo je nešto što nam je već načelnica spomenula, dakle veliku pomoć i cijelu skoro pomoć oko prijave nam je odradio Lag 5 i tu nam je Katarina s nama danas. Cijela prijava je išla u svibnju 2022. i onda su počele stizati odluke o sufinanciranju i u sklopu četvrte odluke u studenom 2022. smo dobili dakle informaciju da smo i mi prošli, a ugovor je onda potpisan u Splitu 7. prosinca 2022. I onda je slijedila realizacija. Dakle, prvo što smo shvatili da je biti dosta, to je jedan opsežan posao, pogotovo zato što je za područje cijelog otoka. Znači, cijelo vrijeme je potrebno da netko nadzire cijeli otok i osobe sa cijelog područja otoka. I onda smo zaključili da trebamo jednog koordinatora koji bi bio na terenu većinu vremena. I onda smo zaposlili našu Nikolinu Surjan, koja, ja bih čak rekla, sad na prvu bi rekla da ona meni desna ruka, ali zapravo sam ja njoj desna ruka jer ona stvarno radi najveći dio. Nakon toga sve jedinice lokalne samouprave su nam, kao i obavezni partneri, su nam dali kontakt osobe koje, evo Nikolina mi je rekla da ih pohvalim i vaše kontakt osobe, tako da znate da rade i one stvarno dobar posao. I nakon svega toga, tek je onda slijedila priprema javnog poziva za zapošljavanje žena. Javni poziv je bio isto tako dosta kompleksan za napraviti jer nam je provedbeno tijelo i kontrola nam je takva bila da smo trebali paziti na sve detalje da se slučajno ne bi nekoga diskriminiralo, da prednost obavezno imaju pripadnice ranjive skupine i svi ti detalji su trebali biti točno popisani i obrazloženi, tako da je tu bilo puno šetanja tog javnog poziva. Dakle, opći cilj poziva generalno je bio omogućiti pristup zapošljavanju i tržištu rada ženama pripadnicama ranjivih skupina s naglaskom na slabije razvijena područja i područja s većom nezaposlenosti. A cilj našeg projekta konkretno je bio uključiti 18 žena u nepovoljnom položaju s područja otoka na tržište rada. Projektom bi se trebao osnažiti i unaprijediti radni potencijal teže zapošljivih žena i omogućiti se pristup
zapošljavanju u otočnoj zajednici. Na taj način se doprinosi borbi protiv siromaštva i smanjenju nezaposlenosti, a potiče se socijalna uključivost kroz poboljšanje kvalitete života krajnjih korisnika. Krajnjih korisnika, to su dakle starije i nemoćne osobe kojih je 108 na kraju prema prijavi, ali o tome ćemo kasnije. I znači da sve brojne starije stanovništvo na otoku poboljšat će se socijalne usluge koje su slabije dostupne u otočnim zajednicama. Znači, sad možda sam malo nejasna što se tiče terminologije. Dakle, imamo ciljanu skupinu koju spadaju žene s najviše završenim srednjoškolskim obrazovanjem i koje su prijavljene na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Međutim, nismo po tome smjeli zapošljavati, nego su prednost isključivu imali ranjive skupine, a to su dakle teže zapošljive žene. Krajnji korisnici su nam starije osobe ili nemoćne, dakle starije od 65 ili sa nekom vrstom invaliditeta i sl. I znači nismo trebali spojiti da to funkcionira. Iznos bespovratnih sredstava sam već spomenula, a ovo su zapravo dvije kategorije koje su nam obje opravdane, odnosno dva elementa. Prvi element je znači zapošljavanje žena i ciljane skupine u svrhu potpore i podrške starijim i nemoćnim osobama kroz programe zapošljavanja u lokalnoj zajednici. I pod to spadaju dakle svi troškovi povezani s uslugom pružanja potpore i podrške starijim osobama. U to spada i da svaka osoba starija i nemoćna kroz tih 6 mjeseci dobiva dakle svaki mjesec po jedan paket higijenskih potrepština. I znači to je ono što je nama financirano kao i plaće zaposlenica. Isto tako imamo element V, dakle promidžba i vidljivost, a to su troškovi promidžbe i vidljivosti. Prije svega, nakon potpisivanja ugovora, smo tražili predujam i tu je bio, dakle to je bio nekakav početak. Dosadašnja iskustva bih samo htjela malo ovako čisto da steknete u vidu situaciju. Za sad su nam iskustva čini se jako dobra. Čini se da su zadovoljne i radnice i krajnji korisnici. Nikolina, koordinatorica, je najviše u kontaktu sa svima i zaista je zadovoljna. Isto tako, unatoč tome što smo planirali 18 radnica, imamo ih 15 za sad, ali projekt još traje pa ćemo vidjeti ko će biti još zainteresirani. I znači tih 15 radnica svaka ima 6 starijih, odnosno nemoćnih osoba i skrbi o njima. Što se tiče korisnika, isto tako su jako zadovoljni, već je i to spomenula načelnica, tako da imamo za sad jako dobra iskustva i stvarno smo zadovoljni. Kontakt osobe sa isto već je pohvalila, dakle isto tako rade s Nikolinom i dosta pomažu i cijelo vrijeme su u kontaktu. I što se tiče paketa, dakle kako je u biti projekt počeo 1. veljače, već smo kroz veljaču podijelili jedan dio jedne pakete, znači za svih 90 paketa, a sad ćemo ovaj tjedan, ovo je zadnji tjedan u trećem, ide nam i druga tura, dakle sad opet nam stižu danas ili sutra paketi, pa ide opet 90 paketa se dijeli. I trenutna situacija je da nam je u tijeku pripremanje zahtjeva za nadoknadu sredstava broj 1. Znači to je sveukupna papirologija, dokumentacija, sve što trebamo skupiti, a toga ima dosta. I o radnicama i o krajnjim korisnicima, tu nam puno pomažu Centar za socijalni rad i Zavod za zapošljavanje i sve to dakle moramo slati na kontrolu i nadamo se da će to dobro proći. A nakon tog imamo i drugi predujam, tako da je to ovo nešto što nas čeka i što nam je aktualno. Zapravo je to bilo sve od mene.
kao što sam rekla, bila sam kratka, a sad i da, i piše, vidimo se na završnoj konferenciji, nadamo se da ćete nam doći. Malo će biti ruće, to će biti 6.7. mjesec, ali eto, vidit ćemo. Ajdemo ili 8. Osmi. Da, ali opet će biti ruće. Svakako, nadam se da se vidimo i sad nam slijedi dio svečanog potpisivanja sporazuma. Sve potpisnike molim da sjednu tu, načelnice, vi možete tamo i uzmite naravno svoj pečat. Ako pitanje da ima puno još. Thank you.
ovaj dio neformalni, idemo u Marinu Kvartiru na domjenak. Načelnica, imam da je još nešto za dodat reći? Nema ništa za dodat, u duši imam zapravo jednu stvar. Mislim da smo zaboravili ispustiti, bez obzira što nisu danas sa nama, predstavnike DVD-a. Jer tamo koji su nam pomoći pri podjeli svih ovih paketa, to je tako nekako funkcioniralo i u prošlom projektu, u prošloj fazi za želi, i onda se ta suradnja nastavila i dalje i to poprilično dobro funkcionira. Oni su bili pozvani danas, ali nažalost nisu mogli sudjelovati, ali mislim da je u redu da njih spomenemo, s obzirom da su nam baš pomoći. U ovome svemu. Ja bih vas još jedan put vam svima zahvalila na dolasku i nadam se da ćemo se sad malo podružiti u ovom neformalnijem dijelu. I s obzirom da smo sve tu na okupu, a neću da bolje da propade selo nego običaj, možemo napraviti svi skupaj jednu zajedničku fotografiju. Može. Ćemo svi tamo iza vas, a vi možete ostati sjediti. Biće 200 slika. Jedna će biti dobro.